Želimo da se prisjetimo 38 poginulih branitelja koji su branili ove prostore i prostor na kojima živi hrvatski narod. Nikada ne smijemo da ih zaboravimo, nikada ne smijemo zaboraviti naše branitelje i mi ćemo sigurno i u buduće obilježavati dan branitelja i na taj način se sjećati svih onih žrtava koji su se dale za domovinski rat, a isto tako i branitelja koji su ostali živi. Mi imamo ovdje dosta udruga proisteklih iz Domovinskog rata, s njima imamo jednu korektnu suradnju i želimo, evo, koliko se može, da se olakša i život i branitelja. Veliki doprinos je branitelja općine Čitluk u Domovinskom ratu. Moramo napomenuti da je na granici općine Čitluk sa Mostarom bila prva linija obrane. Na tu liniju su izašli Čitlučani koji su organizirali, samoorganizirali, koji su obranili tu liniju da neprijatelj ne bi prošao dalje kako je imao namjeru prema jugu.